evo nas u Boki Games. Dobrodošli u još jedan challenge, a taj challenge se zove izgovaranje riječi unasom. Ovo je moj drug Vladan, pa hajde da počnemo. Ti prvi. Prva riječ je lopta. Atpo. Druga riječ je miš. Šim. Treća riječ je svinja. Anjiks. Četvrta je kompjuter. Retuj pmok. Četvrta riječ je telefon. Peta. Izvijem. Telefon. Nofelet. I šesta riječ je olovka. Akvolo. To je bilo to za ovaj challenge. Vidimo se u sljedećem. Ćao.